prije podne došao je prijedlog uskoka da je sve o skidanju projekta sudaca za lišenje slobode i određivanje pritvora i da je sve na nejavnoj sjednici jučer popodne donio takvu odluku. Za dva suca odluka je donesena jednoglasno, a za jednog suca većinom glasova, a u zahtjevu uskoka, koliko mogu reći, se navodi uglavnom ono što smo već imali prilike čitati po medijima ili u objavama najpoznatijeg trenutno Hrvata u Bosni i Hercegovini. Boj koji je bilo protiv sam bio ja, da sam se nekako da taj zakon je dobro obrazložen, da trebala do dopuna, iz razloga što ocjenjujem da su stvari koje se tamo navodno uskoku već bile poznate dosta dugo, da su oni sad nakon određenog mjeseci odlučili djelovati i ocijenio sam da je to bila jedna liga. O kome se radi konsultaciju? Ne. Dakle, i ocijenio sam da u tom smislu uslug treba malo više dopuniti taj svoj zahtjev, ali u konačnici većina u DSV-u je smatrala da će onako zahtjev za određivanje pritvora u konačnici odlučivati suda s koji će se te argumente moći ocijeniti i odlučiti to što je dobiti ili neće. U zahtjevu uskoka se u najvećoj mjeri navodi ono što je gospodin Mamić objavio na Facebooku, naravno vjerovatno je veći dio toga i rekao u svom iskazu pred uskokom koji je bio sredstava komunikacije, a vjerovatno je onda da bi pokrenuo cijeli ovaj mehanizam, uskok te navode provjerio, pa onda vjerovatno imaju neke dodatne dokaze za to što je gospodin Mamić govorio, ali zahtjev je imao, dakle, samo tri stranice i to je sad jedna samo stvar pitanja povjerenja uskok i očito je tako da je sve dalo povjerenje, u tom smislu da se dopada na ovaj poslov. Ono što je dobro je da, evo, da je do samog uhićenja jedan član je da je sve, a neki državni odvjetništvo nije izašlo u javnosti. Tu možemo ipak reći da stvar više manje funkcionira. Kako pravosuđe funkcionira, obzirom da je jučer bilo saslušanje kandidata za predsjednika Vrhovnog suda, dovoljno govori jedna ilustracija da je gospodin Mamić na slobodi, a suci koji su ga osudili su sada trenutno uhićeni. To je sad. To, svako iz toga može izvlačiti zaključke koje želi, a to je trenutno stanje u Hrvatskoj u lipnju 2020.